Poslali smo danas u grad novog vijećnika. To će biti gospođa Terezina Orlić. Ona će biti nova vijećnica u gradskom vijeću. Međutim, mislim da ona 21. kad imamo sjednicu gradskog vijeća je na putu u inozemstvu i neće tada dati prisegu. Prisegu će dati na narednoj sjednici 23.7. ili će, jer ona mora biti nazočna da da prisegu, a ona je određena da bude vijećnica u gradskom vijeću DDS-a. Zašto ste se odlučili za Terezinu Orlić? Odlučio sam se zato što gospođa Orlić sjajno obavlja dužnost predsjednice Županijske skupštine. Vrlo je temeljita, vrlo je upućena u ukupnu problematiku županija, tako i grada, i mislim da će ona biti, a konačno ima malo i vremena, prema tome ona će se tome ozbiljno posvetiti, a ovo je i početak određene kampanje na određen način za naredne izbore koji su u 5. mjesecu 2025. godine. Znači li to da će gospođa Orlić biti kandidatkinja za neko vodeće mjesto? Pa teško mi je sad ovog momenta reći, ali sigurno će biti i na gradskoj i na županijskoj listi visoko, da tako kažem. A bit će puno novih lica. Još uvijek se lomim s onim što sam rekao da će biti prvo mjesto muškarac, pa 19 žena i 21. ponovo muškarac. To ćemo izbalansirati. A s ovim želim poslati jednu poruku pravobraniteljici za ravnopravnost spolova, koja vidim pisala predsjedniku gradskog vijeća, koja opet laže. Pravobraniteljica za ravnopravnost spolova Republike Hrvatske laže. Ja joj ono ovdje poručujem, pa neka pokrene bilo kakav postupak protiv mene. Jer je lagala da nije od nas dobila pismena, pa kad smo joj poslali povratnice koje su zaprimljene u njenom uredu, onda je ostala nedorečena. Prema tome, u politici se lagat ne smije. Zato se u ozbiljnim demokratskim zemljama daju ostavke i odlazi sa dužnosti.